Dame i gospodo, tužan je dan, a do duše onaj ko je tužan, njemu je tužan svaki dan. Ali ovo je simbolični dan kada se treba, jeli, znamo i to, sjetiti ovih i onih, nekih se ne treba uopće sjećati, ali za nekima žalim jer mi nedostaje. Dame i gospodo, moj politički kanal ne ide baš jako dobro u zadnje vrijeme. Nisam sretan takvim rješenjem, ali sam jako zadovoljan putešestvijama koje se lijepo razvijaju. I ja još jednom kažem, ušli smo svi mi, vrijedni pravi novinari i radnici prije svega, u jednu fazu kada nam je dojadila politika. Jer politika je, nažalost, dama koja izlazi noću. Prvo ću malo o stranim radnicima u Hrvatskoj, zato što je iznesen službeni podatak koji je iznio ministar policije. Naime, tko su strani radnici u Hrvatskoj? Prije svega, najviše ih ima iz Bosne, potom Srbije. Oni rade na bauštelama, jeli, u građevini ili u ugostiteljstvu. Ali raste broj Filipinaca, Nepalaca, čak ima Indijaca i tako dalje. Dosta je precizno Božinović sve to pobrojao. Pa ako vas baš zanima, pogledajte. Ja govorim stalno jedno te isto, da sam gledao proteklih godinu dana te Filipince i Nepalce koji vrijedno rade svaki dan. Vadili su cijevi u Novom Zagrebu. Dakle, naš kralj, car, sultan, on je samo volio štrckat, a nije mijenjao cijevi. Jer se njemu činilo da ako mijenja cijeri, da je to nekorisno, da je to pod zemljom. Ali nama je bitno. E vidite, ti Nepalci i ti Filipinci su sve to radili. I mogu reći da vjerujem da će ti ljudi vrlo brzo prevladati. E sad, koliko će se uklopiti u naše društvo, ne znam. Nadam se da hoće. Da će svladati jezik, da će njihove obitelji, ako su tu došli s obiteljima, krenuti po hrvatskim školama, naučiti hrvatski jezik i biti kvalitetni članovi našeg društva. Imamo mi svakakvih bitangi među Hrvatima, da se mi razumijemo. Lopova, prevaranata, koji žive na socijalnoj pomoći i tako dalje. Ovo su ljudi koji rade. Dakle, ja ih vidim tu kroz prozor da rade. Prema tome, molim lijepo, oni koji rade su zaslužili da im se skine kapa. Evo, imamo neradnike koji se svađaju svaki dan. Naš predsjednik države, premijer, ADZ, sad je i ministar obrane Anušić ušao u sukob. Naime, ZM je iz nekog razloga, valjda da isprovocira sukob, tražio da u sastanak generalštaba, koji se nalazi u Ministarstvu obrane, da mu stave crveni tepih, da mu stave počasni vod i tako dalje. Dakle, sve su to provokacije koje nama nisu potrebne. I ja kažem osobno, bih volio da neka od dama, mladih dama, obrazovanih dama, postane predsjednica. Jer ovo prelazi sve granice. Ali bih gospođu Kekin upozorio. Jer ona se umiješala u taj sukob, pa ovo, pa ono, pa drži, pa ne daj. Draga, ostavi se ideologija i svjetonazora.
draga, nama treba ekonomija, mi moramo raditi, mi se moramo zaposliti, a onaj tko vodi politiku bilo koje vrste u saboru, u vladi, pa i predsjednik države, treba nastojati učiniti nešto za hrvatski narod. Treba, ljudi moji, zaista nešto učiniti za hrvatski narod. Zato kažem, ostavite se ideologija, svjetonazora, ostavite se glupih svađa, jer nam ne koriste. Važna tema je i naša Josipa. Dakle, Josipa Rimac. Očito ima dobre odvjetnike. Ona koja je zadobila nečuvenu moć od doba gradonačelnice Knina pa do državne tajnice i tako dalje. To je bilo nevjerojatno. Umješana je u sve moguće afere u Hrvatskoj. One vjetroelektrane, pitaj Boga što sve ne, pa čak i ovu jadničku priču o Večernjaku, gdje je ona sredila da ovi dobiju PR projekt, a onda je nagrađena ona i njezina najbolja prijateljica Žalacka time da negdje u Samoborskom gorju, u nekakvom wellnessu plivaju, masiraju se, jedu, piju na račun tog istog Večernjaka, kojeg dobrim dijelom mi financiramo kroz razne fondove i upravo kroz ugovore sa državnim poduzećima. Dakle, to nije kapitalizam. To nema veze s kapitalizmom. To je jad i bijeda. To je umreženost. Jer ja znam biti takav poduzetnik. Ja znam isto takve PR projekte. Ako će ih progurati gospođa Josipa Rimac i njezina najbolja prijateljica Žalacka, protiv koje, jer je dijelila pare Europske unije, već postoje koje kakve optužnice. I tko zna što se može dogoditi gospođi Žalac, a mi ćemo se sjetiti jedne naivne, bezvezne afere kad je ispred njezine kuće stajao džip od 55.000 eura, a da nije znala objasniti odakle joj, očito dobila je na dar, očito dobila je to zato što je nekom odradila usluge, lagala je da su njezini roditelji kupili taj auto, glupost. Pa to su umirovljenici. Šta će njima džip od 55.000 eura? Ali treba Žalacki. O tome se cijelo vrijeme žalosno radi. Imate dvije stvari iz Pule, moje Pule, divne Pule, krasne Pule, zapuštene, uništene. Pulu bi trebalo kompletno obnavljati, rušiti zgrade, ostaviti fasade prema van, pa iznova graditi, ali tko će to? Otkud pare za tako nešto? Drugo, u centru grada nabili su svakojaku sirotinju i golotinju, problematične ljude, dakle, i one koje piju, i one koji se drogiraju, i one koji izlaze noću, jel te, i tako dalje. E vidite, u toj Puli je glavni pobočnik našeg gradonačelnika i njegov brat se zakačili sa vlastitim rodom, zbog navodno nekakve, nemam pojma, jel, napa ili klima uređaj, nešto od toga. Pa su se tukli usred glavne pulske ulice, prvomajske. Kaže, bilo je bejzbol, palica, bilo je svega. E vidite, opozicija je zatražila da glavni pobočnik podnese ostavku, je li gradonačelnik pere ruke, jer ipak to je njegov pobočnik, je li tako? I neće se dogoditi ništa i neće podnijeti ostavku i nije podnio ni ovaj Ivošević iz Splita koji se svaki dan potuče. Pa zašto bi onda ovaj
iz Pule. Ali ipak žalosno da on i njegov brat se tamburaju sa vlastitim rodom, ponavljam, usred glavne ulice. Ali što ćeš? Tako je to. Naša politika je takva. Da je bilo gdje, u bilo kojoj zemlji, netko napravio tako što, morao bi podnijeti ostavku, ali u Hrvatskoj i Puli to se neće dogoditi. Inače, zamotao sam se, ljudi, ozlijedio sam se, pa onda ne funkcioniram više onako dobro kao što bi treba. Dakle, sućut izražavam salonu Mima. Naime, to je salon osnovan u Puli, dugo je funkcionirao, sav namještaj koji sam kupio, sam kupio u tom salonu Mima. A eto, vidite, otišao i salon Mima. Nije problem u salonu Mima, nebitno je salon Mima, ali je bitno da svaka tradicija, svaki uspjeh nakon nekog vremena propadne i mi u Hrvatskoj uspijevamo upropastiti sve što je postojalo, što je nekakva naša tradicija, jel, bolje prodat strancima kao što je, jel, bio prisiljen valjda taj vlasnik te Mime, ne znam šta se dogodilo, u svakom slučaju prodao je strancima svoje poslovne prostore koje je uspio proširiti na Rijeku i tako dalje. Eto, kažem, sve što je tradicija, sve što je naše, sve što je neko naš svojom pameću postigao, e vidite, to nakon nekog vremena kihne. A ja ću vas ovom prilikom, kao i svaki dan, na ovaj tužan dan pozvati, dođite na moj politički kanal jer ja na njemu govorim istinu. Ja sam ga gradio 15 godina i neću od njega baš odustati lako, ali ako bude nužno, ugasit ćemo kanal. Putešestvije, spomenuh, tamo se malo kuha, malo se priča, pričaju zapravo praktične stvari. O, ne samo da se kuha, evo jučer, krastavci, pa vas je to zaintrigiralo. Predivni krastavci, domaći krastavci i tako dalje. Eto, i od krastavaca se može napraviti sjajna priča. Idemo dalje. Patreon kanal. Tamo gdje objavljujem ne samo videa, nego i dijelove svog romana. Pa čitajte. Neki ljudi koje poznajem su rekli da im se to jako svidjelo, a nisam još došao do kraja. Tek kad završi roman, dakle kad dođe do kraja, vidjet ćete njegovu vrijednost, a onda ćete vidjeti vrijednost i drugog romana. Šteta, 15 godina umreženjaci mi ne daju da živim, ne daju da dišem, neće da mi objave roman, zaposlit me ne žele i tako dalje. Zato kažem, dok se političari međusobno svađaju oko ideologija i svjetonazora, a ja, jadničak, gladujem. Isto tako, Mučačo Channel, emisija Stoičizam, moramo se angažirati, dogovorili smo jedno snimanje, čovjek je pristao i meni je to drago, ja ću to odraditi kao i uvijek, skoncentrirano i dobro. Dakle, dame i gospodo, na ovaj tužan dan, držite se, vodite računa o svom tijelu, vodite računa o svom umu i svakako zapratite i putešestvije i politički kanal. Dakle, zapratite mene, ja sam Gordan Stojić i imam što i kad za reći.